Kako će Mirko Marić pomoći Rijeci i imali po vašem mišlju mjesta za pojačanje na još poziciji. Mene više zanima uh, upravo uloga Ivanovića kao mladog napadača kojeg ima li ga sada smisla trpiti, imali ga smisla čekati, imali ga smisla razvijati do kraja sezone ove ili možda ići sa Marićem probati uzeti to prvo mjesto. Pa kad pričamo o Ivanoviću, mislim možemo se vratiti na početak sezone i kad smo govorili. Uh, u nekom trenutku šta sve rijeci još treba od pojačanja od Prinova i to man su igrali protiv Dukadžinie jel' tako netko Torshaun i, i je ovaj Ivanović je zabio možda i hat-trick tako da ono tu se dobilo nekako je li onda Ivanović to rješenje Zaredao je nakon toga mislim zaredao iduću utakmicu je zabio mislim da je istra bila u pitanju uh, ali pretvorilo se u tu situaciju gdje ti je on iskočio kao netko koga možeš gurniti, kao da ti bude prvi napadač, da obregon bude ta, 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 zamjena, ali on nikad nije bio zamišljen kao čovjek koji bi trebao biti prvi napadač rijeke kada je dovođen. Jer, budemo realni, i on i Pašalić, na primjer, isto koji vjerujem da se nije očekivalo da će tako, tako zvijezdano, zvijezdan nastup imati u rijeci. I za rjec. to imamo pitanje. Da, jer jednostavno ljudi su dolazili iz nižih liga, njemačke, njemačkih liga i nisi mogao očekivati da će tako eksplodirati. Na kraju Ivanović, ako mu gledaš nastupe iza tih uh, uvodnih, on je zabio šta, tri gola Rudešu i jedan Slavim Belupu za smanjiti sa tri na dva razlike za ostatak. Nije baš da je doprinio u samom golgeterskom smislu ono što se očekuje od prvog napadača Rijeke. I ako se vratiš na sve to, gdje ti Ivanović na početku sezone nije bio netko od koga smatraš prvi napadačem, mislim da se dolaskom Marića ponovno vraćamo u taj nekakav razgovor gdje ti Ivanović nije nužno zacementirani prvi napadač, nego netko ko bi mogao dobivati puno minuta, ali ne nužno biti ono, usamljeni prvi napadač. Da, da jer možda malo drugačije, možda ni Rijeka nije planirala baš da će biti ovdje gdje je sad prije koliko sad već mjeseci prošlo Moguće. u, u mjesecu s obzirom na sezonu prije toga i s obzirom da dovodiš ovo što si ti rekao igrače koje u stvari ne znaš kako će ti reagirati sumnjam rekao bih da sumnjam da, je, da su mislili da će biti prvi u 29. siječnja 2024. pa eto u stvari imaš Ivanovića u, u tim uvodnim kolima, u uvodnim tjednima, mjesecima i dobro, ok, neka se dečko razvija, neka dečko radi, dobro je, potencijal je, vidi se, mladi, ima 19 godina, ako se ne varam, vidi se da nešto od toga će vjerojatno biti ako se nastavi razvijati u, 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 ovome, u ovome smjeru, ali sad si, sad si tu, sad si tu, sad si jako blizu. I više možda nemaš toliko niti prostora, niti vremena koristiti ga na Ivanovića, na njegovo razvijanje, nego ti treba rješenje sada. Netko tko će ti doći sada i dati odmah taj impuls. A Mirko Marić, prije nekoliko godina, najbolji strijelac lige, U Monci se pogubio realno. Evo gledam statistiku, deset mm -hmm. nastupa ove sezone samo. Jedan gol i to mislim da mu je prvi za Moncu u seriji A kako je otišao u Moncu, ili prvi nakon ne znam koliko godina. Uglavnom, ali neko provjereno rješenje u, na HNL razini neko ko je prošao pripreme u seriji A, neko ko je u trenažnom procesu talijanskog kluba, prvo ligaša, koji ti dolazi, koji bi mogao biti možda odmah udar, udar, udar na poziciju broj 1 što se tiče napadača.